Dobro jutro poštovani gledatelji i dobro jutro kolege. 50 kuna kvadratić. Dakle, mi smo na Poljudu, no prije toga samo kratka informacija. Kako nas izvještavaju iz službe 112, noćas su bile dvije helikopterske intervencije, jedna prema Braču, druga prema Hvaru. Ozlijeđene su dvije osobe, no izvan su životne opasnosti. Te jedna nezgoda se jučer dogodila na snimanju filma Dig u Solinu. U Majdanu jedan član ekipe pao je tijekom snimanja, pao je sa mosta, no kako saznajemo, također je bez većih prošao, srećom bez većih ozljeda. Kao što sam rekla, mi smo na Poljudu, komad trave 50 kuna. Danas u 10 sati Poljud otvara svoje vrata za sve ljubitelje baluna i svi oni koji žele mogu uzeti ovaj travnjak i za uspomenu, dakle uspomen na velike igrače i velike utakmice koje su se igrale ovdje, može uzeti dio travnjaka. Evo vidite ove kvadratiće koje momci režu. Imate posla, jel? Puno. Hoće li biti za svih? Ja se nadam. Odlično, samo nastavite. Evo vidite, dakle, za uspomenu, ako želi, ovaj mali kvadratić može, pretpostavljam, doma negdje zasaditi i tako imati, dakle, uspomenu na velike utakmice. Inače, kao što smo čuli u vijestima, travnjak se na Poljudu mijenja, radi se o velikom poslu, 6 tjedana će se ovdje raditi, a 4 tjedna, znaju ljubitelji baluna, 4 tjedna uzvratne utakmice igraće se na gostujućem terenu. Eto ga, ako volite balun, ako volite Hajduk, evo dođite jutros u 10 sati ovdje, pa sve do navečer do 20 sati prodavat će se travnjak. Odličan marketinški posao, čini mi se. Dobro jutro, na moru smo u Kaštelanskom zaljevu ispred Vranjica. Evo vjerujem da će kolega pokazati sad, evo vidite ovaj prekrasan pogled, a ovdje smo, isplovili smo na more sa dijelom ekipe Instituta za oceanografiju i ribarstvo. Dakle, to je institucija koja se bavi ispitivanjima, znanošću sa svim što je vezano sa morem. Najprije želim, evo, jednom vrijednom članu, dobro jutro, što nam vi radite? Ispitujete kakvoću mora? Evo, trenutno uzimamo uzorke morske vode koje ćemo kasnije analizirati u laboratoriju na institutu. Uz pomoć srca. Već smo uzeli prije uzorak, evo sad samo izlijevamo uzorke za hranjive soli, za kisik, određivanje kisika u moru i za još niz drugih parametara koje mjerimo. Da bismo mi laici znali je li čisto ili nije čisto, je li dobro ili nije. U krajnjoj liniji, da. Evo, ja ću zapravo pitati našeg sugovornika. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro. Evo ga, dakle, mi smo ovdje u Kaštelanskom zaljevu. Kaštelanski zaljev je bio poznat kao jedan od najzagađenijih, čak na Mediteranu, čini mi se. Tako je, dobro ste rekli. Mi u ovom području istražujemo već više decenija, a sve zapravo počelo tamo 70. godina. Stanovnici Vranjica će se dobro sjetiti kakva je situacija bila ovdje. More je bilo crveno obojno, krajem ljeta plivali su mrtve ribe i onda srićom i kao rezultat naših istraživanja proveden je projekt Eko Kaštelanski zaljev, gdje su zapravo sve otpadne vode koje su prije u ovo područje završavali kroz sustav odvodnje zapravo premješteno na jednu drugu, puno dublju lokaciju i sada, kao što vidite, kvaliteta je drastično popravljena i ja sam prošlo lito, ovo lito zapravo vidio da se čak ovaj ljudi ono ispred kućnog praga kupaju opet u moru. Dakle, nema opasnosti, bez obzira znamo da su ovdje godinama bile i tvornice i otpadne vode i svega skupa je bilo, čisto je, lijepo je, jel' tako? Stanje se jako popravilo, a još uvijek se zaljev sam pročišćava i zapravo to je jedan od razloga zašto smo ovdje. Mi to svaki mjesec pratimo stanje da vidimo zapravo kako ide ta dinamika samopurifikacije zaljeva. Ali za sada prema ovim rezultatima koje imamo više smo nego zadovoljni. Kako nam je situacija na Jadranu, na ostalom dijelu Jadrana? Imamo čisto more? Imamo. Možemo reći da imamo čisto more. Republika Hrvatska, kako je pristupila u Europsku uniju, mi smo sa obavezni provoditi okvirne direktive o vodama i o morskoj strategiji i institucije Republike Hrvatske, kao što su Ministarstvo zaštite okoliša, Hrvatske vode, zapravo ulažu velika sredstva na istraživanju Jadrana. Mi smo se upravo prije 2-3 dana sa našim brodom BIOS-2 vratili sa jednog velikog putovanja gdje smo pregledali stanje preko 40
50 postaja od Dubrovnika pa sve do Istre. Čekamo rezultate, ali iz prijašnjih rezultata, to je jedan posao koji uvijek zadnjih 2-3 godine radimo, zapravo znamo da je jako dobro. Ima nekih problema, manjih problema u lukama, ali luke su takva mjesta koje su jasno, ali čak i tu te direktive propisuju zapravo postizanje dobrog ekološkog potencijala i to mi bez daljnjega postižemo. Odlično, hvala vam lijepa. Lijepo je to čuti, doktore. Hvala vam lijepa. Evo, dakle, čuli ste i sad znamo zašto nam se turisti vraćaju. Upravo zbog našeg čistog mora. Eto ga, toliko za ovo jutro. Mi vas lijepo pozdravljamo iz Kaštelanskog zaljeva.